Lipanj 1944. Treći rajh već je 5 godina u ratu. Na istoku Crvena armija napreduje nezaustavljivo nakon Kurska. Na Mediteranu su saveznici protjerali Nijemce iz Sjeverne Afrike i iskrcali se u Italiji. A u La Mancheu najveća invazijska sila koju je povijest ikada upoznala priprema se za prelazak. Središnji element zbog kojeg iskrcavanje u Normandiji nije bilo jednostavan zadatak bio je upravo ovaj. Njemački vojnici raspoređeni u 15 ključnih gnijezda otpora duž normandijske obale. Naoružani mitraljezima MG-42, poznatima po brzini paljbe do 1500 metaka u minuti, ti su se branitelji držali svojih položaja i bez prestanka otvarali vatru na vojnike koji su pokušavali probiti se preko pijeska. Ono što su saveznici planirali kao koordiniranu operaciju s što manjim brojem žrtava pretvorilo se u nekoliko sektora u krvoproliće koje je obojilo vodu i obalu u crveno. Cijeli odredi i vodovi bili su pokošeni nekoliko sekundi nakon što su se izložili izlaskom s rampi. Vojnici, zarobljeni valovima koji su im sezali do prsa, borili su se da pronađu zaklon pod težinom 30 kg opreme, dok je unakrsna paljba mitraljeza kosila plažu od jednog do drugog kraja. Mnogi nisu uspjeli napraviti ni 10 koraka. U Teverdakoju nitko nije dovršio 200 milijuna tona armiranog betona. Zid, koji se u propagandnim filmskim žurnalima prikazivao kao neprobojna prepreka, koja se protezala 2700 km od španjolske granice do norveškog Arktika. Tako je Atlantski zid izgledao na ekranima njemačkih kina i u priopćenjima Goebbelsova ministarstva propagande. Na terenu je to bilo nešto sasvim drugo. Zapovijed za njegovu izgradnju stigla je 23. ožujka 1942. putem direktive broj 40, u kojoj je Hitler zahtijevao stvaranje neprekinute obrambene linije duž cijele Atlantske obale. Razmjeri projekta bili su faraonski na papiru, 15.000 topničkih položaja koje je trebalo posjedati 300.000 ljudi, povezanih mrežom bunkera, kazamata, podzemnih tunela, obalnih baterija i minskih polja, koja su svaku plažu trebala pretvoriti u grobnicu za svaku invazijsku silu. Organizacija TOT, civilno-vojni inženjerski ogranak Rajha, odmah je krenula u akciju. U filmskim žurnalima UFAE slike su prikazivale beskrajne kolone kamiona, dizalice koje podižu betonske blokove i vojnike vojničkog izgleda kako nadziru prazne horizonte. Ono što nisu prikazivali bilo je ono što su inženjeri na terenu znali. Da raspoloživi beton nije bio dovoljan za ono što je Hitler obećao, da je prisilni rad davao lošu kvalitetu i da su strateške luke trošile većinu resursa, ostavljajući plaže u trajnom stanju manjka. Kada je feldmaršal Erwin Rommel u studenom 1943. preuzeo zapovjedništvo nad skupinom Armija B i započeo svoje inspekcije, ono što je zatekao ostavilo ga je zaprepaštenim. U svom je dnevniku zapisao da su položaji bili nasumična mješavina čvrstih bunkera i napola iskopanih rovova, s posadama sastavljenima od ljudi koji su mjesecima bili bez dovoljno streljiva za vježbanje gađanja. Cherbourg, Boulogne i Le Havre imali su kazamate debljine nekoliko metara s dobro zaštićenim teškim topništvom. No, sektori plaža između njih, dijelovi pijeska koje nitko nije smatrao vjerojatnima za veliko iskrcavanje jer nisu bili blizu ni jedne luke, bili su ničija zemlja, nekoliko mitraljeskih gnijezda bez krova, raspršene prepreke u vodi i statični bataljuni čija je stvarna zadaća bila umrijeti na mjestu. Najapsurdnija proturječnost projekta bila je u raspodjeli betona. Hitler je naredio da podmorničke luke u Brestu, Lorientu, Saint-Nazaireu i La Rochelleu imaju zidove debljine do 7 metara, dovoljne da apsorbiraju bombe najvećeg tada dostupnog kalibra. To je opravdao kao stratešku investiciju. Nova generacija U-bootova, takozvani tip 21, trebala je promijeniti pomorsku ravnotežu Atlantskog oceana i morala je biti zaštićena.
U međuvremenu su obalne obrane Normandije dobivale preostale materijale. U siječnju 1944. kada je Rommel ubrzao gradnju pod svojim izravnim nadzorom, sam Antoni Beevor u svom referentnom dijelu Dan D, bitka za Normandiju, navodi da je u nekim sektorima gradnja bila tek na 18% planiranog. Odgovorni inženjeri to su znali, arhivirali su i šutjeli. Organizacija TOT u najvećoj se mjeri oslanjala na prisilni rad. Sovjetske ratne zarobljenike, regrutirane francuske radnike, radnike dovedene iz okupiranih zemalja. Kvaliteta je bila izrazito neujednačena. U nekim sektorima zidovi bunkera mogli su izdržati mornaričke projektile srednjeg kalibra. U drugima je beton bio toliko porozan da su se inženjerski časnici odbijali potpisati i udariti pečat odobrenja. Isti ljudi koji su se trebali boriti s tih položaja to su znali. Nekolicina ih je o tome pisala u pismima koja su njihove obitelji čuvale desetljećima. Rommel nije gubio vrijeme na jadikovke. Od siječnja 1944. gotovo bez predaha obilazio je obalu, ustajao u 5 ujutro, doručkovao s general potpukovnikom Hansom Špajdelom, svojim načelnikom stožera, te se ukrcavao u službeni automobil za sate inspekcija. Rezultati tog napora bili su konkretni i mjerljivi. U siječnju 1944. na zapadnoj obali Francuske bilo je 1,7 milijuna mina. Do lipnja taj je broj premašio 6,5 milijuna. Na plažama su postavljeni milijuni prepreka, čelični elementi tipa C, zavarljene željezne 3 liste, okrunjene vodonepropusnim minama Tellermine, drveni stupovi visoki 6 metara na poljima za jedrilice koje su njemački vojnici ironično prozvali Rommelove šparoge. Na položajima gdje je nedostajalo suvremenog topništva inženjeri su demontirali kupole francuskih tenkova zarobljenih 1940. i ugradili ih u betonske blokove, stvarajući fiksna vatrena gnijezda koja su njihovi ljudi nazvali Tobruci prema bitkama u Sjevernoj Africi. Bio je to izum koji je nastao iz oskudice, a ne iz obilja. No najdublji problem obrane nisu bili beton ni mine. Bio je to rascjepkan sustav zapovjedanja. Kriegsmarine je kontrolirala obalno topništvo i odgovarala velikom admiralu Karlu Dönicu, a ne Rommelu. Luftwaffe je imala oko 350.000 ljudi na zapadu, uglavnom raspoređenih na logističke zadaće aparata moći Göringa, a Reichsmaršal je odlučno odbijao staviti svoje protuzračno topništvo pod zapovjedništvo kopnene vojske. Svaki put kada bi Rommel tražio koordinaciju između kopnene obrane i zračne zaštite, netko bi se pozvao na drukčiji lanac zapovjedanja i stvar bi ostala neriješena. Kada je Rommel izražavao frustraciju zbog beskorisnosti Luftwaffea, Hitlerovo je stožerno zapovjedništvo pokušavalo umiriti situaciju obećanjima o masovnoj proizvodnji mlaznih lovaca Me-260 i 2 i tajnih oružja, koja bi navodno prisilila Veliku Britaniju na predaju. Rommel je vidio što saveznična zračna nadmoć čini u Sjevernoj Africi i nije vjerovao ni jednom od tih obećanja. Rasprava o rasporedu oklopnih divizija bila je najteža strateška pogreška prije iskrcavanja. Rommel je tvrdio, i događaji su pokazali da je bio u pravu, da će saveznična zračna nadmoć onemogućiti masovno premještanje oklopnih snaga nakon početka invazije. Jedina prilika za pobjedu bila je uništiti saveznike na plažama u prvim satima, prije nego što bi uspjeli učvrstiti mostobran i započeti iskrcavanje teške opreme. Prvih 24 sata invazije bit će odlučujuća, napisao je u memorandumu iz siječnja 1944. Za saveznike kao i za Njemačku to će biti najdulji dan. Stoga je zahtijevao panzer postrojbe blizu obale, spremne za protunapad u minutama, a ne u satima. Feldmaršal Gerd von Rundstedt i general Leo Geir von Schweppenburg radikalno su se protivili. Na temelju iskustva s ruskog bojišta smatrali su da saveznike treba pustiti da se iskrcaju, identificirati glavno mjesto napada, a zatim izvesti masovni protunapad sa svim koncentriranim oklopnim formacijama.
Držati ih blizu obale značilo je izložiti ih savezničkom mornaričkom topništvu prije nego što bi uopće mogli ući u borbu. Rješenje koje je zagovarao von Schweppenburg bilo je držati panzer divizije sjeverno od Pariza, izvan dometa mornaričkih topova, ali u položaju da se brzo prebace prema bilo kojoj točki obale. To je bila čvrsta vojna doktrina na papiru. Bila je to i doktrina koja je funkcionirala 1941. i 1942. Problem je bio u tome što 1944. više nije postojala njemačka zračna nadmoć koja bi takvo masovno kretanje učinila mogućim. Hitler raspravu nije riješio, ispraznio ju je od sadržaja. Njegova odluka bila je kompromisno rješenje koje u praksi nije zadovoljilo nijedan od dvaju pristupa. Rommelu je dao operativnu kontrolu nad 3 panzer divizijama, drugom, 21. i 116. ali je prve 2 smjestio sjeverno od rijeke Sene, daleko od Normandije. Ostale 4 divizije koje su činile pravi udarni jezgru, 1. SS Leibstandarte, 12. SS Hitlerjugend, 17. SS i Panzer Lehr, ostale su pod izravnom kontrolom OKV-A i nisu se mogle pokrenuti bez osobnog Führerova odobrenja. Bio je to sustav osmišljen tako da jedan jedini čovjek donosi sve odluke u najkritičnijem trenutku rata. Taj će čovjek spavati kada taj trenutak dođe. Ljudi koji su čekali život njemačkih vojnika u Normandiji tijekom proljeća 1944. imao je paradoksalnu teksturu. Iscrpljujuću rutinu garnizonske službe pomiješanu s tjeskobom, koja je iz tjedna u tjedan rasla poput trave između betona. Za ljude koji su dolazili s istočnog bojišta, Francuska je bila gotovo neshvatljiva privilegija. Temperature u Sjevernoj Africi dosezale su 50 stupnjeva. U Rusiji su padale na 30 ispod nule uz vjetar. Sovjetske zime ubijale su ljude smrzavanjem i prije nego što bi se neprijatelj uopće pojavio. U normandijskim selima proljeća 1944. tržnice su nudile svježi sir, calvados, cider i jabuke. Seljaci, pomireni s 4 godine okupacije, odnosili su se prema vojnicima s umornom srdačnošću, koja je djelovala gotovo civilizirano u usporedbi s otvorenim neprijateljstvom ukrajinskih sela ili užasom totalnog rata koji je proždirao istok. Nemalo tih ljudi priznalo je godinama kasnije da im je Normandija izgledala kao gotovo zavidno odredište. Ta ih je percepcija činila manje budnima nego što su trebali biti. Sastav njemačkih snaga u normandijskom sektoru u proljeće 1944. bio je radikalno heterogen, a ta je heterogenost bila slabost o kojoj su zapovjednici raspravljali samo privatno. Veteranske terenske divizije, postrojbe s iskustvom stečenim na više bojišta, s dočasnicima koji su godinama bili u borbi i vlastitim pokretnim topništvom, bile su manjina. Većina od 36 pješačkih divizija raspoređenih u Francuskoj bile su statične postrojbe, osmišljene za obranu fiksnih položaja i bez sposobnosti reagiranja na napad u pokretu. U njima je bilo mnogo veterana s ranama koje su ih diskvalificirale za istočno bojište. Ljudi s plućima oštećenima plinom, s amputiranim udovima koji su koristili proteze, s ozljedama kralježnice zbog kojih nisu mogli marširati više od 10 kilometara. A uz njih regruti od 16 i 17 godina bez ikakvog iskustva. Vojska je te formacije birokratski hladno nazivala bataljunima želuca i uha. Muškarci s čirom, kroničnim probavnim problemima ili djelomičnom gluhoćom bili su grupirani u zasebne jedinice jer su ih njihove fizičke tegobe činile neprikladnima za službu uz zdrave postrojbe. Neki od tih bataljuna bili su gotovo u cijelosti sastavljeni od ljudi na posebnim dijetama ili s aparatićima za sluh koji su ovisili o baterijama koje su stizale neredovito. Postojao je i dodatni čimbenik krhkosti o kojem su njemački časnici raspravljali samo u najzatvorenijim krugovima. Neizvjesna lojalnost znatnog dijela ljudi pod njihovim zapovjedništvom.
Njemačka vojska u Francuskoj 1944. nije bila sastavljena isključivo od Nijemaca. Uključivala je Volksdeutsche, ljude germanskog podrijetla rođene u Poljskoj, Rumunjskoj, Jugoslaviji, Baltičkim zemljama i Sovjetskom savezu, zajedno s prisilno mobiliziranim regrutima iz Alzasa, Lorene i Luksemburga, teritorija pripojenih Rajhu 1940. i 1942. Mnogi od tih ljudi jedva su vladali njemačkim jezikom. Neki su tvrdili da ga razumiju, ali su odgovarali na francuskom ili poljskom kada bi stres otežao kognitivni napor rada na jeziku koji nije bio njihov. U jedinicama s visokim udjelom osoblja nenjemačkog podrijetla dočasnici su s posebnom pažnjom pratili svaki znak nelojalnosti. To nije bila paranoja. Prije iskrcavanja nekoliko vojnika poljskog i češkog podrijetla, uključenih u postrojbe Wehrmachta, dezertiralo je kako bi se pridružili francuskom pokretu otpora. Zapovjedništva su to znala, bilježila u svojim internim izvješćima i arhivirala. Postojala je i skupina koju su Nijemci nazivali Ostlegionen ili Osttruppen, jedinice sastavljene od bivših sovjetskih ratnih zarobljenika koji su odlučili obući njemačku uniformu bilo iz antikomunističkog uvjerenja, bilo jednostavno kako bi pobjegli iz logora za zarobljenike gdje je smrtnost bila razorna. Ti bataljuni, armenski, gruzijski, azerbajdžanski, kazahstanski, ukrajinski, bili su opremljeni zaplijenjenim oružjem različitog podrijetla i imali su borbenu vrijednost koju su i njihovi vlastiti njemački zapovjednici smatrali marginalnom. U 84. korpusu, 84. koji je branio normandijski sektor, ti istočni bataljuni činili su približno 1/6 ukupnog ljudstva. Bili su to ljudi koji u mnogim slučajevima nisu razumjeli zašto se bore u stranoj zemlji, pod zastavom koja nije bila njihova, protiv neprijatelja koji im je u nekim slučajevima mogao ponuditi slobodu kao uvjet predaje. Najčvršća i najbolje pripremljena postrojba u cijelom normandijskom sektoru bila je 352. pješačka divizija, a činjenica da je saveznična obavještajna služba nije otkrila bila je jedna od najskupljih pogrešaka planera operacije Overlord. Divizija je osnovana u studenome 1943. u Saint-Lô pod zapovjedništvom general pukovnika Dietricha Kreisa, veteranskog časnika s iskustvom sa sovjetskog bojišta i borbe u obrani. Njezinu jezgru činili su veterani ruske kampanje, ljudi koji su znali što znači držati položaj pod masovnom topničkom vatrom, dopunjeni mladim regrutima koji su prije raspoređivanja prošli intenzivnu višemjesečnu obuku. Rommel ju je u ožujku 1944. premjestio u sektor Bajuxa i uklopio u obrambeni sustav središnje normandijske obale, ojačavši postojeća gnijezda otpora njezinim pokretnim topništvom i izviđačkim bataljunima. Kada su saveznički planeri izrađivali procjene gubitaka za iskrcavanje na plaži Omaha, procijenili su da će se suočiti s 2 bataljunima 716. statične divizije, starijim i fizički oslabljenim ljudima, niskog morala i loše opremljenima. Nisu znali da je ondje 352. divizija. Ta će obavještajna pogreška stajati 1000 života. U pojedinačnim gnjezdima otpora koje je njemački priručnik nazivao Widerstandsnester, vojnici su živjeli rutinu koja je brisala tjedne. 6-satne straže unutar bunkera, s betonom koji je izlučivao vlagu i mirisom soli i oružnog ulja koji se uvlačio u odjeću i kosu. Šum mora, koji su neki u svojim pismima opisivali kao stalnu i blago izluđujuću prisutnost. Razdoblja odmora na zaplijenjenim farmama, gdje se slama na podu borila s kartama operacija za raspoloživi prostor. Razmjena cigareta i kalvadosa za informacije i šutnju s lokalnim seljacima. Neki vojnici, osobito mlađi, prisjećali su se godinama kasnije da su ti mjeseci u Normandiji imali neobičnu kvalitetu snova. Bili su previše mirni da bi bili stvarni, uz stalni osjećaj da će se nešto uskoro slomiti. Ono što nitko od njih sa svojih položaja nije mogao vidjeti, bila je industrijska razmjera onoga što se pripremalo s druge strane kanala.
Na jugu Engleske više od 1,5 milijuna vojnika čekalo je ukrcaj u bazama raspoređenima od Cornwalla do Kenta. Američka brodogradilišta proizvela su u posljednje 2 godine više od 4.000 desantnih plovila različitih tipova. Skladišta streljiva bila su toliko prepuna da su logistički inženjeri počeli graditi dodatna podzemna skladišta. Saveznička zrakoplovna industrija isporučivala je nove lovačko-bombarderske zrakoplove u količinama koje nijedan model procjene njemačkog glavnog stožera nije bio uzeo u obzir. I iznad svega toga lebdjela je tajna koju Nijemci nisu razotkrili. Saveznici su izgradili 2 umjetne plutajuće luke, takozvane Mulberry, rastavljive, namijenjene tegljenju do Normandije i sastavljanju na plažama, čime su riješili logistički problem iskrcavanja bez prirodne luke. Cijela argumentacija njemačkog glavnog stožera o nužnosti obrane prirodnih luka počivala je na pretpostavci da će saveznicima jedna takva trebati za opskrbu invazije. Saveznici su svoju luku namjeravali dovesti sa sobom. Trenutak kada je sve počelo zora 6. lipnja 1944. osvanula je nad Normandijom s prividnom mirnoćom na površini koja je ispod sebe skrivala najveće kretanje koje je kanal La Manche ikada doživio. Od 23 sata 5. lipnja niz okolnosti gotovo je sustavno išao u prilog saveznicima. Luftwaffe je u prethodnim tjednima uništila većinu francuskih obalnih radarskih postaja, premda su ih u stvarnosti sami saveznici strateški uništili, uklonivši dvostruko više postaja u sektorima koji nisu bili Normandija kako ne bi otkrili stvarni cilj. Bez operativnog radara, njemački promatrači na obalnim položajima gledali su u tamu kanala bez ikakvog tehničkog sustava koji bi mogao otkriti ono što se približavalo. Samo njihovi uši, samo njihove oči, a kanal La Manche u noći s 5. na 6. lipnja 1944. bio je prekriven niskim oblacima koji su smanjivali vidljivost na nulu. General Erwin Rommel donio je odluku da se odsutni na temelju meteorološke prognoze. Zentralwetterdienst, središnja njemačka meteorološka služba, predvidjela je tjedan olujnog vremena nad kanalom s vjetrovima jačine 7 i valovima do 2 metra. U takvim uvjetima svaki amfibijski desant bio bi nemoguć. Desantni čamci bi se prevrnuli, postrojbe bi stigle na obalu u stanju potpune onesposobljenosti, a jedrilice ne bi mogle djelovati. Rommel je smatrao da ima vremena otputovati u Herlingen, proslaviti rođendan svoje supruge Lucije 6. lipnja i sljedećeg dana posjetiti Hitlera u Berchtesgadenu kako bi zatražio operativnu kontrolu nad 12. SS divizijom i Panzerlehrom. Saveznički meteorolog, zapovjednik eskadrile James Stagg iz RAFA, uočio je prozor poboljšanja vremena od svega 36 sati između 2 sustava ciklona. Nijemci ga nisu vidjeli. Ta razlika u vremenskoj prognozi promijenila je tijek povijesti. Prvi koji je primijetio nešto neuobičajeno nije bio nikakav obavještajni časnik niti radarist. Bio je to general pukovnik Josef Reichert, zapovjednik 711. pješačke divizije u sektoru istočno od ušća rijeke Orne. Reichert je razgovarao u časničkoj blagovaonici do poslije ponoći, navika koja je iritirala njegove nadređene, ali koju je on opravdavao kao dio morala postrojbe. Kada se konačno spremao otići na počinak, čuo je šum koji se nije uklapao u noć. Motori zrakoplova, mnogi koji su letjeli nisko među oblacima. Izašao je vidjeti što se događa. Između rastrganih oblaka bila je puna luna i u jednom od tih razvedravanja mogao je razaznati nekoliko zrakoplova kako kruže iznad zgrade njegova zapovjednog mjesta. Utrčao je natrag kako bi uzeo svoj pištolj i tada je čuo povik "Padobranci!". Četverocjevni protuzračni topovi od 20 mm otvorili su vatru. Operativni časnik poslao je uzbunu 84. korpusu, dok je Reichert pokušavao stupiti u kontakt s glavnim stožerom u Rouenu. Telefonske linije već su bile prekinute na nekoliko mjesta.
Duž cijele bojišnice prvi minuti zore bili su niz proturječnih i zbunjujućih izvješća. Padobranci 82. i 101. američke zračno-desantne divizije zajedno s pripadnicima 6. britanske zračno-desantne divizije bili su bačeni nad područje operacija veće od 80 četvornih kilometara. Raspršenost uzrokovana oblacima i lošom navigacijom nad nepoznatim terenom bila je tolika da su Nijemci koji su ih vidjeli kako slijeću primali dojave o padobrancima na mjestima koja su u mnogim slučajevima bila udaljena 20 km jedno od drugoga. Iz zapovjedništava je bilo nemoguće rekonstruirati koherentnu sliku situacije. Ophodnje koje su izlazile u izviđanje često nisu nalazile ništa. Glasnici poslani da ponovno uspostave veze nestajali su na putovima punim neprijateljskih vojnika koje ni oni sami nisu mogli smjestiti na kartu. Zapovjednik 84. korpusa, general Erich Marks, primio je izvješća koja su smještala američke padobrance južno od Carentana i naredio jedinom raspoloživom pričuvnom bataljunu, kampfgrupe pukovnika Ernsta Mayera, da krene prema tom području. U 3 sata ujutro Mayer i njegovi grenadiri bili su na cesti u normandijskoj tami, napredujući prema cilju za koji će se nekoliko sati kasnije pokazati da nikada nije postojao na navedenim koordinatama. U gnijezdu otpora dvojnove N62 na liticama iznad plaže Omaha poručnika Bernharda Frerkinga probudila je buka motora. Popeo se na promatračku točku i pogledao prema kanalu. Nije vidio ništa, samo maglu i tamu. Pratio ga je njegov ordonans, vojnik Heinrich Severloh. Severloh će godinama kasnije tvrditi da je bio među prvima koji su ugledali neke od brodova kada su se oblaci nakratko razmaknuli. 5, možda 7 plovila koja su se kretala paralelno s obalom, postavljajući dimnu zavjesu. Prizor je trajao manje od minute prije nego što su se oblaci ponovno zatvorili. Frerking je uzeo dalekozor i rekao: "Evo ih." Pozvao je radio operatera i naredio mu da pokuša uspostaviti kontakt s plovilima. Odgovora nije bilo. Frerking je proslijedio izvješće uz zapovjedni lanac i vratio se u svoj bunker čekati upute koje su stigle tek nakon nekoliko sati. U 4 ujutro feldmaršal Gerd von Rundstedt, već potpuno budan u svom stožeru u Saint-Germain-en-Laye'u na rubu Pariza, nazvao je OKV u Berghofu kako bi zatražio trenutačno raspoređivanje oklopnih pričuvnih divizija, konkretno 21. panzer divizije i Panzerlehra. Hitler je spavao. Bio je budan do 2 sata ujutro tijekom jedne od svojih uobičajenih večeri, u ovom slučaju s Evom Braun i Josephom Goebbelsom, raspravljajući o filmu i svjetskoj situaciji. Dežurni časnici u Okadubljevu procijenili su dostupna izvješća, raspršene padobrance, nejasna izvješća o pomorskoj aktivnosti, nejasne radijske prijenose i zaključili da nemaju dovoljno informacija da bi opravdali buđenje Führera. Prema protokolu, nijedan časnik OKV-a nije imao ovlasti narediti pokret pričuvnih divizija. Samo Hitler. A Hitler je spavao. Zahtjev von Rundstedta bio je odbijen. Panzerske postrojbe ostale su nepokretne. Mladi desetnik Franz Gockel, 18-godišnjak u dvojnove N62, prisjetio se da, kada je do njegove položaja stigla najviša uzbuna, nitko to isprva nije shvatio ozbiljno. U prethodnim tjednima bilo je toliko uzbuna da je psihološki mehanizam desenzibilizacije učinio svoje. Većina ljudi u ležajevima pokušala je nastaviti spavati. Narednik Ludwig Förster morao je inzistirati: "Ovaj put je ozbiljno, dolaze." Tek tada je umor nestao i za nekoliko minuta ljudi iz duplove N62 bili su na svojim položajima, provjeravajući mehanizme mitraljeza u tami, brišući krpama slanu rosu s metalnih zatvarača, čekajući da ugledaju nešto na moru koje je i dalje bilo crno i nevidljivo. U zapadnom sektoru bojišnice problem zapovjedanja dodatno se pogoršao odsutnošću nekoliko ključnih generala. General Friedrich Dollmann, zapovjednik 7. armije, bio je zakazao ratne vježbe u Rennesu za jutro 6. lipnja, simulaciju odgovora na savezničko iskrcavanje s jezivim smislom za ironiju sudbine
što je značilo da je nekoliko njegovih zapovjednika divizija putovalo prema tom gradu kada su se uzbune počele oglašavati. General Wilhelm Falli iz 91. zračno-desantne pješačke divizije čuo je tutnjavu savezničkih zrakoplova dok je vozio prema Rennesu i okrenuo se natrag. Nikada nije stigao do svog zapovjednog mjesta. Padobranci 82. zračno-desantne divizije postavili su mu zasjedu na cesti, izbacivši Fallija iz vozila s teškim ozljedama. Kada je pokušao dohvatiti svoj pištolj, američki poručnik ga je ubio jednim hicem. Falli je bio prvi njemački general koji je poginuo u Normandiji. General Edgar Feuchtinger, zapovjednik 21. panzer divizije, jedine oklopne postrojbe u položaju da napadne plaže u prvim satima, te je noći bio sa svojom ljubavnicom u Parizu. Sa sobom nije imao nikakav radio uređaj. Kada se napokon vratio u svoj stožer, njegova je divizija već satima bila paralizirana, čekajući zapovjedi koje je samo on mogao dati. Feuchtinger je bio topnik bez stvarnog iskustva u oklopnom ratovanju. Prema povjesničaru Antoniju Bevoru, zapovjedništvo nad tom divizijom dobio je, zahvaljujući svojim vezama unutar nacističke stranke, više nego zbog vojne sposobnosti. Njegova odsutnost u najkritičnijoj noći kampanje bila je katastrofa koju je divizija satima pokušavala nadoknaditi. Tijekom tih sati saveznici su se iskrcavali, a nijedan njemački oklopnjak nije se pomaknuo prema obali. Potop Čelika, plaže. U 5:50 ujutro 6. lipnja 1944. obzor kanala La Manche pretvorio se u vatru. Zbojnika USS Texas, USS Arkansas, HMS Warspite, HMS Ramillis i monitora HMS Roberts, zajedno s 20 krstarica i 65 razarača raspoređenih ispred 5 sektora iskrcavanja, stotine topova okrenule su se prema kopnu i istodobno otvorile vatru. Projektili od 380 mm s Warspite-a težili su više od 870 kg. Kada bi pogodili cilj, dizali su stupove zemlje, betona i čelika visoke 20 metara. Više od 38.000 raketa ispaljeno je u prvim minutama na obalni pojas. Buka nije bila artikuliran zvuk. Bila je to sila koja je prolazila kroz tijela, pritiskala pluća i činila nemogućim jasno razmišljanje. U bunkerima je pri svakoj obližnjoj detonaciji prašina padala sa zidova, instrumenti su vibrirali na svojim nosačima, a ljudi su se tiskali uz beton stisnutih zubi, čekajući da prestane. Unutar gnijezda otpora branitelji su dobili preciznu zapovjed: ostati u zaklonu tijekom bombardiranja i ne otvarati vatru dok se neprijateljski vojnici ne približe na 400 metara od obale. To je bila taktički razumna zapovjed. Izlaganje tijekom pomorskog bombardiranja bilo je samoubojstvo, a prerano otvaranje vatre upozoravalo bi topništvo razarača, koje je moglo prilagoditi paljbu s razornom preciznošću. Vatrena disciplina koju su branitelji Omahe održali tijekom prvih minuta iskrcavanja bila je jedan od čimbenika koji su tu plažu pretvorili u klaonicu. Kada su se rampe čamaca spustile, Nijemci su otvorili vatru s netaknutih položaja, s savršenim linijama paljbe, na udaljenostima na kojima je promašaj bio nemoguć. Prethodno bombardiranje u nekoliko je sektora bilo znatno manje učinkovito nego što su saveznički planeri očekivali. Na plaži Omaha bombarderi B-17 8. zračne armije, koji su trebali uništiti bunkere prije 6:30, ispustili su svoj teret s kašnjenjem od između 30 sekundi i 3 minute, iz straha da ne pogode vlastite snage. U sektoru plaže, gdje je brzina niskih oblaka onemogućavala izravno vizualno promatranje, to je kašnjenje značilo da je većina od 13.000 bombi pala do 3 km u unutrašnjost, na prazna poljoprivredna polja. Nijedan bunker nije bio uništen. Mitraljezi, protuoklopni topovi, minobacači i vatrena gnijezda 352. divizije ostali su potpuno netaknuti. Vojnici koji su se spuštali niz rampe desantnih čamaca suočili su se s obrambenim sustavom koji bombardiranje nije ni dotaknulo. Plaža Utah.
Na krajnjem zapadu, iskrcavanje 4. američke pješačke divizije imalo je koristi od niza pogrešaka koje su slučajno igrale u njihovu korist. Navigacijska pogreška, pripisana jačim morskim strujama nego što je bilo izračunato, skrenula je prvi val oko 1800 metara južno od predviđene točke. Taj je sektor bio upravo jedan od onih koji je primio najučinkovitije zračno bombardiranje duž cijele normandijske obale. Piloti 9. bombarderskog zapovjedništva spustili su se na niže visine od propisanih, postigavši neuobičajenu preciznost. Njemačke obrane na tom dijelu bile su oštećene, jedina obližnja jaka točka bila je gnijezdo broj 5, a posada elementi 709. Statične divizije izgubila je velik dio svoje vatrene moći prije nego što je stigao prvi američki vojnik. Kapetan Artur Janske, zapovjednik gnijezda broj 5, nemoćno je promatrao kako 2 njegova bunkera s municijom gore prije nego što je iskrcavanje započelo, kako mu je protuoklopni top bio uništen u bombardiranju i kako je jedan od njegovih vlastitih vojnika vikao da se treba predati. Janske, koji je na istočnom bojištu osvojio Viteški križ, nije paničario. Naredio je da se položaji zadrže i uzeo svoju pušku. Kada se iskrcao 8. američki pješački puk, dočekala ga je vatra Janskeovih preživjelih. No otpor je već bio taktički beznačajan, bez veza, bez topništva, s nekoliko svojih ljudi, uključujući Poljaka i Čeha, koji su se jedan po jedan predavali obuzeti očajem. Janske je ispalio 2 dogovorene signalne rakete kako bi pozvao topničku potporu. Nitko nije odgovorio. Njegov glasnik, poslan biciklom prema potpornoj topničkoj bateriji, kada su se komunikacije prekinule, ležao je mrtav u jarku manje od 1 kilometra dalje, pogođen od strane savezničkog padobranca. Kada je jedan Sherman zapucao na njegov položaj i Janske se osvijestio na tlu, američki vojnik ga je vukao prema bunkeru govoreći mu: "Smiri se, Nijemče." Bilo je 8:30 ujutro. Janske je bio zarobljenik. Bitka za Utah Beach za njega je završila za 120 minuta. Omaha Beach. Ovdje je rat toga dana poprimio dimenziju drukčiju od bilo koje druge plaže. Kombinacija terena, litica visokih i do 50 metara koje su nadzirale 8 kilometara otvorenog pijeska bez prirodnog zaklona, prisutnost 352. Pješačke divizije koju savezničke obavještajne službe nisu otkrile, te neuspjeh preliminarnog bombardiranja stvorili su uvjete za pokolj koji je zamalo zaustavio cijelo iskrcavanje. 7.000 njemačkih branitelja 352. divizije, pojačanih elementima 716. statične divizije, bilo je raspoređeno u 15 gnijezda otpora koja su se stepenasto protezala od pijeska do vrha litica s unakrsnim linijama paljbe koje su pokrivale svaki metar plaže. Dvojno Ven-62, dvojno Ven-65, dvojno Ven-68 i dvojno Ven-70 bili su središnja gnijezda sektora Easy Red, najgušće branjenog dijela. Svako je sadržavalo mitraljeze MG-42 sposobne ispaliti do 1500 metaka u minuti, minobacače od 80 mm, protuoklopne topove i promatračke položaje s izravnom linijom pogleda do obale. Bunkeri su bili izgrađeni s puškarnicama postavljenima pod kosim kutom u odnosu na obalu, neizravno prema moru, što ih je činilo nevidljivima za izravnu pomorsku paljbu i omogućavalo im da bočno kose plažu smrtonosnom enfiladom. Kada su se rampe prvih desantnih čamaca LC VP spustile u 6:30 ujutro ispred sektora Omaha, branitelji su otvorili vatru točno kako su bili instruirani. Mitraljezi su bili usmjereni ravno u otvore rampi. Vojnici koji su prvi silazili bili su pokošeni prije nego što su dotaknuli vodu. Oni koji su skakali sa strana čamaca padali su u dubine koje su njihove 30-kilogramske opreme pretvarale u smrtonosne zamke. Nekoliko vojnika koji nisu znali plivati utopilo se prije nego što ih je pogodio jedan metak. 27 od 32 tenka DD
amfibijskih tenkova lansiranih s 4 km od obale potonulo je zbog valova prije nego što su stigli do kopna. 2 koja su dosegla plažu onesposobljena su u zoni loma valova. Prvi val iskrcao se bez oklopa, bez da je bombardiranje dotaknulo obranu i pod unakrsnom vatrom koja nije ostavljala mrtvi kut. Poručnik Frerking iz komunikacijskog bunkera dvojno VN-62 prenosio je topničke koordinate na desantne čamce koji su se približavali. Baterija Houteville odgovarala je svojim haubicama od 105 mm. Franz Gockel na susjednom položaju pucao je iz mitraljeza i promatrao ono u što nije mogao vjerovati. Unatoč gubicima, unatoč vatri, čamci su nastavili pristizati, jedan za drugim. Plima je neprestano donosila nove vojnike. Nismo mogli razumjeti zašto su se oni koji su bili pod kišom metaka nastavili vraćati, napisao bi godinama kasnije u svojim memoarima. Na njemačkoj strani bojišta to pitanje zašto se ne zaustavljaju bilo je najraniji znak da se nešto temeljno promijenilo. U 10:12 ujutro stigao je najznačajniji radiogram toga dana iz duplo VN-62. U tom gnijezdu otpora ostao je operativan samo jedan mitraljez. Bio je to onaj Heinricha Severloha i Severloh nije namjeravao stati. MG-42, prvi čovjek koji nije prestajao pucati dvojno VN-62, bio je izgrađen na neravnom brežuljku, prekrivenom kratkom travom i pješčanim kamenjem koji se spuštao prema rubu litica. Ljudi na položaju mogli su vidjeti cijelu plažu s nemilosrdnom jasnoćom, vlažan smeđi pijesak, čelične prepreke posađene u plimnoj zoni, bijeli pjeničavi valovi i dalje, čamci kako se približavaju u liniji. Heinrich Severloh, 21-godišnjak, rođen u Metzingen, današnjem Eldingenu u Donjoj Saskoj, nije bio fanatici. Prema vlastitoj kasnijoj priči, nije želio biti u tom ratu, nije želio biti u Francuskoj i nije želio pucati iz mitraljeza na mladiće svoje dobi. Bio je dodijeljen poručniku Frerkingu kao ordonans, uloga osobnog pomoćnika i glasnika. Ali toga dana, u dvojno VN-62, Frerking je koordinirao topničku vatru iz komunikacijskog bunkera, a Severloh je bio jedini koji je ostao na položaju s mitraljezom. Kada su se prednje rampe prvih čamaca spustile pred plažom Easy Red, mitraljez je počeo raditi. Upute su bile jasne. Čekati dok vojnici ne budu imali vodu do koljena kako bi se osiguralo da su na plaži i da ne mogu odustati. Franz Gockel, koji je promatrao sa susjednog položaja, opisao je to ovako. Ubrzo se cijela plaža ispunila Amerikancima. Mnogi su ostali ležati na pijesku, ali kada je stigla voda, morali su se i dalje kretati. Ponovno smo ih uzeli pod vatru. Nismo mogli razumjeti zašto su oni koji su bili pod kišom metaka nastavili dolaziti unatoč ogromnim gubicima. Severloh je pucao neprekidno satima. Samo u trenucima kada bi se cijevi MG-42 pregrijale i trebale su se ohladiti, koristio je pušku karabiner 90 i 8K kako bi nastavio održavati vatru. Jedna od pušaka toliko se zagrijala da je mehanizam oštećen i morala je biti zamijenjena. Vojnici koji su mu dostavljali streljivo iz obližnjeg bunkera održavali su lanac opskrbe. Drugi mitraljez VN-62 postao je neupotrebljiv sredinom jutra zbog odlomaka granate. Severloh je bio jedini operator u funkciji na svom sektoru. Oko 10:12 ujutro, radiogram poslan s njemačkih položaja potvrdio je ono što je Severloh već sumnjao slušajući tišinu oko sebe. Jedini mitraljez koji je ostao aktivan u duplo VN-62 bio je njegov. Najuznemirujući trenutak toga jutra, prema njegovim memoarima objavljenima 2000 pod naslovom Dvojnov N62, Erinnerungen an Omaha Beach, nije bio pucati neprekidno satima. Bio je to jedan jedini hitac. Pred njegovim položajem iza ostataka dvaju betonskih blokova starog mlinarskog objekta sakrio se američki vojnik s plamenometom na leđima.
Severloh ga je vidio, nišanio iz K-98 i pucao. Metak je probio kacigu vojnika. Taj jedini hitac među tisućama koje je tog dana ispalio, ostao je urezan u njegovom pamćenju na način na koji ostali nisu. Je lui ai tiré dessus. Und wahrscheinlich den Kopf traf. Je l'ai probablement atteint à la tête. Godinama ga je posjećivao u snovima. Gore od toga nego vidjeti desetke ljudi kako padaju pod rafalima MG-42, rekao je. Taj čovjek je imao lice. Oko 14 sati Severloh je primijetio kako se Sherman tenkovi približavaju s zapada. Glavno streljivo MG-42 bilo je gotovo pri kraju i nastavio je pucati s tracer mecima. Nedugo zatim, eksplozija je pogodila njegov položaj i ozlijedila ga u lice. Ostao je na položaju. U 15 sati poručnik Frerking, svjestan da su bokovi pali i da je dvojno VN-62 praktički opkoljen, naredio je povlačenje. Ostala su 3 muškarca, Frerking, Severloh i vojnik čije ime nije zabilježeno. Prema Severlohovom svjedočenju, Frerking ga je pogledao prije nego što mu je naredio da izađe prvi. Stisnuo mu je ruku, ozbiljno ga pogledao i rekao da bude vrlo oprezan. Severloh je poslušao. Trčao je od kratera do kratera prema St. Laurentu. Čekao je poručnika. Poručnik nije stigao. Hitac u glavu na otvorenom terenu. Frerking je poginuo tijekom povlačenja. Vojnik bez imena pao je kasnije, unutar zemlje. Severloh je tijekom 9 sati ispalio najmanje 12.000 metaka iz MG-42 i oko 400 iz K-98. Procjene o gubicima koje je nanio, čak i one najkonzervativnije među povjesničarima, prelaze 1000. On sam je u intervju iz 2004. izjavio: definitivno je bilo barem 1000 ljudi, vrlo vjerojatno više od 2000, ali ne znam koliko sam ljudi pogodio. Bilo je užasno. Samo pomisao na to izaziva mi mučninu. Spavajuće rukovodstvo, njemački odgovor. Dok su muškarci u gnjezdima otpora sami i bez pojačanja vodili borbu, njemačka zapovjedna struktura prolazila je kroz jednu od najtežih kriznih situacija u ratu. Nije samo Hitler spavao do 9 ujutro. Bio je to cijeli sustav dizajniran da se paralizira. Vojni maršal Erwin Rommel nije bio na svom zapovjednom mjestu u dvorcu La Roche-Guyon. Putovao je u Herlingen u Njemačkoj kako bi proslavio rođendan svoje supruge 5. lipnja, a planirao je sljedeći dan posjetiti Hitlera kako bi pokušao dobiti operativnu kontrolu nad 12. SS Panzer i Panzerlehr. Kada je telefonom u 6:30 ujutro 6. lipnja obaviješten da je iskrcavanje započelo, odmah je krenuo natrag, ali kada je stigao u svoj stožer, kritično razdoblje prvih sati već je prošlo. General Friedrich Dollmann, zapovjednik 7. armije, sazvao je vojne vježbe u Rennesu za 6. lipnja, simulaciju odgovora na savezničko iskrcavanje, što je značilo da je velik dio njegovih zapovjednika divizija bio na putu za Rennes ili već u tom gradu kada je iskrcavanje započelo. General Karl Wilhelm von Schlieben iz 709. divizije i general Wilhelm Falli iz 91. padobranske divizije bili su među njima. Obojica su se okrenula natrag kad su primili izvještaje. Falli nije stigao. Vraćajući se u svoj stožer u blizini Carentana, zatekla ga je američka padobranska 82. divizija u zasjedi na cesti. Bio je izbačen iz vozila s teškim ozljedama. Kada je pokušao dohvatiti pištolj, američki poručnik ga je likvidirao. General Falli bio je prvi njemački general koji je poginuo u Normandiji. General Edgar Feuchtinger, zapovjednik 21. panzer divizije, jedine oklopne jedinice postavljene na razumnu udaljenost od obale, nije bio na svom zapovjednom mjestu te noći. Bio je sa svojom ljubavnicom u Parizu i nije imao sa sobom radio. Njegova odsutnost dodatno je povećala konfuziju koju je već stvarala složenost zapovjedne strukture. Divizija je bila praktički paralizirana satima, uključenih u manje borbe protiv britanskih padobranaca iz 6. padobranske divizije koji su pali istočno od rijeke Orne, ali nisu dobili jasne naredbe za napad na plaže. Hitler se probudio oko 8 sati.
Kada je obaviješten o iskrcavanjima, bio je zadovoljan. Uvjeren da je to samo mamac i da će pravi udar doći u Kaleu, izjavio je da je došlo vrijeme da uništi saveznike na kontinentu. Situaciju je shvatio mirno. Tek u ranim poslijepodnevnim satima odobrio je premještanje rezervnih panzer divizija. U 10:30 sati general Erich Marks, zapovjednik 84. korpusa i najviši časnik kojeg je situacija stavila u središte krize, naredio je 21. panzer diviziji da napadne britanske položaje na plažama. Nadređeni divizije, sam Feuchtinger, već na svom zapovjednom mjestu, poništio je naredbu tvrdeći da zahtijeva odobrenje B skupine armija. Pokrenuta je serija poziva između Fritza Bayerleina, Dolmana i Marksa o tome hoće li ili neće premjestiti tenkove na dnevnom svjetlu. Bayerlein je smatrao ludilom izlagati oklopnu tehniku savezničkoj topničkoj vatri i lovcima bombarderima za ono što je još uvijek smatrao sekundarnim upadom. U 14:30 Gerd von Rundstedt konačno je naredio zapovjedniku Fritzu Wittu da 12. SS Panzer Hitlerjugend krene prema normandijskoj obali. Učinio je to s nevoljkošću. Bojao se da će premještanjem te jedinice prema sjeveru ostaviti loše pozicioniranu za odgovor na ono što je i dalje u njegovom umu bilo stvarno iskrcavanje u Kaleu. U 16 sati 21. panzer divizija dobila je naredbu da napadne rupu između britanskog i kanadskog sektora iskrcavanja. General Marks rekao je pukovniku Hermanu von Oppeln-Bronikovskom, koji je vodio napad: ako ne izbacimo Britance u more, izgubili smo rat. 80 tenkova Panzer IV krenulo je prema sjeveru između normandijskih živica uz mehaniziranu pješačku pratnju 192. panzer grenaderskog puka pod pukovnikom Rauchom. Tijekom nekoliko sati dio snaga stigao je do obale kod Lut-sur-Mer i Lyon-sur-Mer, kratko odvajajući glave plaža Juno i Sword. No glavni napad panzer jedinica zaustavljen je od strane lagane pješačke postrojbe Shropshira na grebenu Perriesa. Tenkovi su otvorili vatru s padine brežuljka i našli pred sobom 6 funti protutenkovskih oružja, Firefly tenkove s razarajućim topovima od 17 funti i samo protuartiljeriju. U 10 minuta 6 Mark IV gorjelo je na desnom krilu i 9 na lijevom krilu blizu Mathieu. Preživjeli su potražili zaklon u rovovima i šumama. U 21 sat velika formacija savezničkih jedrilica preletjela je nebo, prevozeći pojačanja za zračni most kod Orne. Feuchtinger je to protumačio kao iskrcavanje iza leđa njegove divizije i naredio Rauchu da se povuče s obale. Ostatak 21. panzer divizije vratio se prema Caenu. Tijekom povlačenja napustili su preživjele iz 716. statične divizije koji su još uvijek držali svoje bunkere na obali. Prvi ozbiljan set koordiniranih ofenzivnih naredbi njemačkog zapovjedništva nije izdan sve do 0077. lipnja 1944. 14 sati nakon početka iskrcavanja. Hitlerova djeca 12. SS u borbi 7. lipnja 1944. kada su prvi elementi 12. SS Panzer divizije Hitlerjugend stigli na normandsko bojište, nitko na savezničkoj strani nije točno znao što im dolazi. Divizija se uglavnom sastojala od mladih ljudi od 17 do 18 godina, regrutiranih iz redova Hitlerove mladeži. Njihovi viši zapovjednici dolazili su iz prve SS Panzerleibstandarte, veterani s istoka s godinama borbenog iskustva. Kombinacija je bila namjerna, ideološki fanatizam od djetinjstva, zajedno sa zapovjednom strukturom oblikovanom u logorima smrti na Sovjetskom frontu. Njihova obuka pratila je geslo koje je izravno dolazilo iz Berlina. Fleksibilni poput kože, otporni poput krupovog čelika, lagani poput hrtova. Nije bilo vojnih vježbi u kasarnama. Cjelokupna obuka odvijala se u uvjetima stvarne borbe. U njima je usađena bezuvjetna odanost misiji, prezir prema boli
i spremnost na žrtvu kao najveća vrlina. Za mnoge od tih mladića koji su u lipnju 1944. stigli u Normandiju, rat je bio jedini oblik života koji su intenzivno poznavali. Njihov zapovjednik bio je Standartenführer Fritz Witt, 35 godina, odlikovan viteškim križem s hrastovim lišćem. Pratio ga je Kurt Mayer, časnik od 33 godine nadimka Panzermayer, zbog taktičke agresivnosti, zapovjednik izviđačkog puka. Mayer je bio poznat u diviziji po sposobnosti da svoju osobnost koristi za guranje vojnika u borbu, a među njegovim vojnicima širila se uvjerenost da je nepobjediv. 7. lipnja britanske snage pokušale su prvi put napredovati prema Caenu s glavnih plaža. Zaustavljene su. 8. lipnja pokušale su ponovno. Zaustavljene. 11. lipnja 51. škotska pješačka Highland divizija napala je južno od Rambil s ciljem da stigne do Seton Norina. Nakon dvodnevnih borbi kroz živice, Škoti su morali povući se uz velike gubitke. Saveznički lovci bombarderi, britanski Tajfun i američki P-47, koje su Nijemci zvali Jabos, neumoljivo su pratili svaki pokret na cestama. Vojnici Hitlerjugenda nazivali su ih bijesnim insektima. Iz zraka saveznički piloti nadimkom su ih zvali dječja divizija i kladili su se hoće li mladenački fanatizam izdržati stalni zračni pritisak. Izdržali su i više od toga. Hitlerjugend borio se u normandskim bokažes, labirintnim mrežama uskih polja odvojenih živicama visokim do 2 metra, s takvom žestinom da su čak i veterani bili zatečeni. Iz prikrivenih položaja među živicama postavljali su Panzerfaust, strojnice MG-42 i protutenkovsku artiljeriju u zasjedama, pretvarajući svaki saveznički pokušaj napredovanja u smrtonosnu zamku. Mnogi njihovi časnici bili su impresionirani vlastitim ljudima koje su zapovjedali. Izdržavali su pod vatrom kao da su godinama u borbi. 14. lipnja 1944. britanski pomorski napad pogodio je blizu zapovjednog mjesta divizije u Venizelu. Fritz Witt pogođen je Gellera u lice i odmah poginuo zajedno s jednim od svojih časnika. Vijest je izazvala duboku šokiranost u jedinici. Witt je s vojnim počastima pokopan na groblju Champigny-sur-Marne. Zapovjedanje je prešlo na Kurta Mayera, koji je sa svojih 33 godine postao najmlađi general u njemačkoj vojsci. Na kraju normandske kampanje Hitlerjugend pretrpio je oko 60% gubitaka. Saveznici su ga smatrali najstrašnijom snagom s kojom su se susreli u Francuskoj. Oluja čelika, operacija Epsom. Krajem lipnja 1944. izvorni saveznički plan bio je u ozbiljnim problemima. Maršal Bernard Montgomery predvidio je zauzimanje Caena već 6. lipnja u prvim satima iskrcavanja. 20 dana nakon te date grad je i dalje bio u njemačkim rukama, a Britanci su napredovali tek 10 km od plaža. Politički pritisak na Montgomerya bio je intenzivan, pojačan kontrastom s prvom američkom vojskom pod Bradleyem, koja je napredovala fluidnije kroz poluotok Cotentin prema Cherbourgu. Montgomery je 21. lipnja 1944. osmislio operaciju Epsom, obuhvatni manevar zapadno od Caena, u kojem je mobilizirao više od 60.000 vojnika i oko 600 tenkova. Glavna snaga bila je nedavno pristigla 8. britanska korpusna jedinica, iskrcana između plaža Gold i Juno tijekom prethodnih dana i još bez ulaska u borbu. Plan je bio jednostavan u svojoj geometriji. Prijeći rijeku Odon jugozapadno od Caena, zauzeti visinu 112, uzvišenje koje je dominiralo prilazima gradu s juga i završiti obuhvat s zapada dok je 30. Korpus vršio pritisak s lijevog boka. Ako bi potez uspio, njemačke oklopne divizije koncentrirane na sjeveru i sjeveroistoku Caena bile bi zarobljene u džepu. Montgomery nije znao da dok njegove snage dovršavaju pripreme, drugi SS Panzerkorpus dolazi na front s sjevera Francuske i Belgije s protivničkom misijom.
izvesti odlučujući kontraudar koji će saveznike protjerati natrag u more. Njihove 4 divizije predstavljale su najjaču koncentraciju oklopnih snaga koje su Waffen-SS prikupile u jednoj operativnoj zoni od bitke kod Kurska, ljeto 1943. prve. SS Panzerleibstandarte zauzela je regiju Bersan. 10. SS Panzer Frundsberg postavila se braneći stratešku visinu 112. 9. SS Panzer Hohenstaufen raspoređena je na južnoj obali rijeke Odon, a 2. SS Panzer Das Reich stacionirana je u Neuersu. Uz to oko 80 protuzračnih topova kalibra 88 mm 16. Luftwaffe divizije preuređenih za protutenkovsku borbu bilo je na raspolaganju. Top od 88 mm bio je najstrašnije oružje za savezničke tenkiste. Mogao je probiti prednju ploču Shermana s udaljenosti od 2000 metara na kojoj Sherman nije mogao učinkovito uzvratiti. Prije formalnog početka ofenzive između 24. i 25. lipnja druga britanska vojska izvela je preliminarne napade koji su postigli djelomične uspjehe. 33. britanski korpus na lijevom boku fronte zauzeo je naselja Tilly-sur-Seulles, Fontenay-le-Pesnel i Rauray. U središtu 8. korpus zauzeo je sela Le Mesnil-Patry i Noray-en-Bessan. Druga kanadski korpus na desnom sektoru uspio je zauzeti Roc. Ta, premda skromna, ali stvarna, postignuća stvorila su polaznu poziciju s koje je Epsom mogao započeti. U 7 ujutro 26. lipnja 1944. započela je ofenziva velikom artiljerijskom pripremom. Više od 700 topova otvorilo je istovremeni vatru uz 500 zračnih izleta RAF-a i vatru 3 britanskih krstarica u La Manšu, plus monitor HMS Roberts, čiji je glavni top od 381 mm mogao ispaliti granate teže od 800 kg na udaljenosti od 20 km unutar kopna. Pola sata kasnije, u 7:30, 15. škotska pješačka divizija započela je napredovanje i prodrla gotovo 4 km u njemačke linije, zauzevši sela La Gaule i Saint-Manvieu. U tom selu pao je Crocodile tank s plamenikom, varijanta Churchill tanka s plamenikom umjesto glavnog topa, uništen od strane mladog vojnika Emila Düra. Teško ranjen od neprijateljske vatre pri prilasku, Dürr je ispalio 2 uzastopna Panzerfausta i postavio magnetsku minu na oklop, pretvarajući ga u željeznu hrpu. Posmrtno je odlikovan viteškim križem željeznog križa. Škoti su također ušli u selo Sjö, ali napredovanje se tamo zaustavilo zbog neočekivane žestine. Iz savršeno prikrivenih položaja u Bokežu, mreži živica, zidova i terasastih polja koja je normandski krajolik pretvarala u labirint izoliranih prostora, njemački branitelji, Hitler-Jugenda i panzer elementi izranjali su iz zaklona koji prethodno bombardiranje nije otkrilo. Samo u Šeušu 15. divizija izgubila je 200 ljudi u nekoliko sati. Topovi od 88 mm postavljeni iza grebena uništavali su Sherman tenkove na udaljenostima na kojima Sherman nije mogao uzvratiti. Saveznički oklopnjaci gorjeli su jedan za drugim, a da nisu ni vidjeli cijev oružja koje ih je pogodilo. Kad je pao mrak, novi pokušaj prelaska rijeke Odon odbijen je, ostavljajući još mrtvih među Škotima. 27. lipnja, drugi dan ofenzive, 11. britanska oklopna divizija, uz podršku 43. Wessex pješačke divizije, pokušala je prijeći Odon na više točaka, ali našla je obranu Waffen-SS, koja je odmah zatvorila svaki proboj kontraudarima. Ipak 15. škotska divizija potpuno je zauzela Sjö taj dan, a jedna od njezinih jedinica zauzela je most Tourmoville preko Odona, uspostavljajući nesigurni mostobran na južnoj obali. Bio je to najdublji napredak od iskrcavanja u istočnom sektoru. Pozicija se proširila nekoliko sati kasnije zauzimanjem Grainville-sur-Odon. U zapadnom sektoru 33. korpus spojio je svoj napredak s 8.
Korpusom kako bi stvorio iskočinu duboku, oko 8 km i široku 4 km zapadno od Caena, upravo onakvu kakvu je izvorni plan predviđao. No, ta iskočina bila je uska, izložena s oba boka, a njezine linije opskrbe prolazile su kroz teren koji su Nijemci mogli gađati s okolnih visina. 28. lipnja 11. oklopna divizija izvela je najrizičniji napredak. S mostobranom preko Odona, konsolidiranim u Gavrusu i Baronu, tenkovi su pokušali osvojiti visinu 112. Bilo je to uzvišenje od svega 112 metara nadmorske visine, ali vizualno je dominiralo cijelim okolnim terenom u radijusu od 15 km. Tko kontrolira tu visinu? Kontrolira južne prilaze Caenu, ceste prema Falezeu i skladišta goriva koja su njemačkim divizijama bila potrebna za bilo koji pokret. Nijemci su to znali. 10. SS Panzer Frundsberg pretvorila je visinu u utvrdu. Protutenkovski topovi od 75 i 88 mm u savršeno maskiranim položajima, pješačke jedinice opremljene Panzerfaustom na padinama i izviđači koji koordiniraju vatru teških minobacača iz šumskih zaklona na podnožju brda. Kad su Sherman tenkovi 11. oklopne divizije pokušali usći padine visine 112, bili su uništeni sa sustavnom preciznošću koja je impresionirala čak i branitelje. Protutenkovski topovi pucali su s položaja koje tenkovi nisu mogli locirati. Minobacači od 150 mm padali su na vozila koja bi stala tražeći zaklon. U prvim satima napada 11. oklopna divizija izgubila je desetke tenkova. Posade koje bi uspjeli izaći iz zapaljenih vozila nalazile su se na otvorenom terenu bez ikakvog zaklona pod vatrom mitraljeza iz šumica. Napad na visinu 112 koštao je Britance više oklopnih vozila u jednom danu nego što su ih izgubili u bilo kojem drugom danu od iskrcavanja. Visina je ostala predmet borbi tjednima, mijenjajući vlasnike više puta, sve dok nije postala jedan od najsurovijih simbola normandijske kampanje za britansku vojsku. 29. lipnja 1944. drugi SS Panzer Korpus izveo je koordinirane kontraudare, koji su zapravo bili izvorni cilj tih divizija prije nego što ih je saveznički napredak primorao na obrambeni odgovor. U 18 sati 9. SS Hohenstaufen napao je iz Čeusa prema sjeveru, pokušavajući odsjeći bazu savezničke iskočine, ali ga je zadržala 49. pješačka divizija West Riding u borbama koje su trajale cijelu noć. Druga SS Das Reich istovremeno je napao sjeverno od rijeke Odon, a zaustavili su ga škodni iz 15. divizije. 10. SS Frundsberg postigla je jedine njemačke napretke tog dana, mala teritorijalna osvajanja protiv 11. Oklopne divizije koja su koštala nekoliko Shermana, ali nisu uspjela odsjeći iskočinu. Tog istog dana njemačka minobacačka granata ubila je brigadnog generala Roberta Hindea, zapovjednika 7. britanske oklopne brigade, dok je promatrao front s naprednog položaja. 30. lipnja njemački kontraudari počeli su gubiti zamah pred savezničkim odgovorom. Rafovi lovci bombarderi Tajfun napadali su u valovima koncentracije njemačkih oklopnih snaga u pozadini, koristeći svoje RP-3 rakete protiv kolona vozila koja su pokušavala napredovati cestama. SS divizije izgubile su oko 40 tenkova u samo jednom danu zračnog bombardiranja, a da ih nisu uspjele dovesti do fronte. Paraliza koju su Nijemci nametnuli saveznicima od 1. lipnja sada se okretala protiv njih samih. Isto nebo koje je spriječavalo panzer tenkove da se pomaknu prema plažama na dan D, i dalje im je spriječavalo kretanje prema savezničkoj iskočini 6 tjedana kasnije. Početkom srpnja Montgomery je naredio zaustavljanje operacije Epsom i reorganizaciju jedinica za sljedeću fazu. Bilanca je bila razorna u smislu prvotnih očekivanja. Osvojen iskočinski teren, 8 puta 4 km, bio je samo dijelić teritorija koji je plan predviđao. Caen je i dalje bio u njemačkim rukama,
a visina 112 pokazala se gotovo neprobojnim obrambenim punktom. Saveznički gubici iznosili su približno 4000 ljudi tijekom glavnih dana operacije, s značajnim gubicima oklopnih snaga, osobito u borbama oko visine 112. Operacija nije ostvarila nijedan od svojih deklariranih strateških ciljeva. Međutim, iz njemačke perspektive, Epsom je bila taktička pobjeda koja je u sebi nosila sjeme strateškog poraza. Kako bi zaustavio saveznički napredak, drugi SS Panzerkorpus, koji je stigao na front s namjerom izvršenja odlučujućeg kontraudara da protjera invazore u more, bio je prisiljen potrošiti se u obrani. Te 6 oklopnih divizija, koje su predstavljale jedinu snagu sposobnu promijeniti ravnotežu kampanje, ostale su fiksirane u sektoru KNA, gubeći ljudstvo i materijal koji se nisu mogli nadomjestiti. Svaki uništeni tenk u normanskim živicama bio je nenadoknadiv. Svaki uništeni Sherman sutradan je zamijenjen novim spuštenim s iskrcajnih rampi na plažama. Aritmetika rata istrošenosti neumoljivo je radila protiv Nijemaca. Unutar višeg zapovjedništva osi pukotine su postale javne. Maršal Gerd von Rundstedt i maršal Erwin Rommel zajedno su predložili napuštanje KNA, povlačenje na čvršću obrambenu liniju na jugu i reorganizaciju oklopnih divizija za realističan kontraudar. Hitler je odbio prijedlog bez rasprave. 2 dana kasnije von Rundstedt je smijenjen s dužnosti i zamijenjen maršalom Günterom von Klugeom. Geir von Schweppenburg, zapovjednik zapadnog panzer grupe, smijenjen je u korist generala Heinricha Eberbacha. Friedrich Dollmann, zapovjednik 7. vojske, počinio je samoubojstvo 28. lipnja nakon što je dobio obavijest da će biti smijenjen i podvrgnut vojnom sudu zbog gubitka Scherburga. Von Kluge je stigao na front uvjeren da su njegovi prethodnici loše upravljali situacijom koja se mogla kontrolirati. Trebalo mu je manje od 2 tjedna da dođe do istih zaključaka kao oni, da fronta ne može opstati s dostupnim resursima, da saveznička zračna nadmoć onemogućava bilo kakvo dnevno koncentriranje snaga i da Hitler neće dopustiti jedini manevar koji bi mogao produžiti kampanju. U jednom razgovoru zabilježenom u njegovim ratnim dnevnicima, von Kluge je promrmljao svom pomoćniku nakon sastanka s zapovjednicima korpusa. Kako se može boriti kad ti čak ne dopuštaju odlučiti gdje staviti tenk? Grad Caen pao je konačno 20. srpnja 1944. 36 dana kasnije od izvornog Montgomeryjevog rasporeda. Do tada je većina povijesnog grada bila svedena na ruševine savezničkim bombardiranjem. Romanička katedrala Saint-Étienne, sagrađena od strane Vilima osvajača u 11. stoljeću, preživjela je čudesno netaknuta okružena ruševinama. Od 60.000 civila koji su živjeli u Caenu prije rata, više od 20.000 je poginulo ili pobjeglo tijekom borbi. Njemački branitelji koji su tjednima izdržavali u tom perimetru platili su cijenu strategije koja ih je osuđivala da izgaraju na položajima koje nisu mogli osvojiti, štiteći grad koji Hitler odbijao napustiti, a saveznici su imali sredstva da ga unište kamen po kamen. Vrijeme istječe, tenkovi koji nisu mogli napredovati, osnovni problem panzer tenkova u Normandiji nije bila kvaliteta oklopa niti hrabrost posade. Problem je bilo nebo. Od prvog dana saveznički lovci bombarderi uspostavili su zračnu dominaciju, koja je svaki pokret tenkova tijekom dana pretvarala u smrtonosnu ruletu. Britanski tajfuni s raketama RP-3 i američki P-47 Thunderbolti nadlijetali su normandske ceste poput grabežljivaca, otkrivajući odsjaj sunca na kupoli ili trag prašine kolone u pokretu. Njemački tenkisti to su nazvali strah od zraka i raspravljali o tome s mješavinom poštovanja i očaja. Panzerlehr, smatrana najmoćnijom oklopnom divizijom Reicha na francuskom tlu, imala je 230 borbenih tenkova i 600 motornih vozila kada je stupila u akciju. Pokušala je napredovati prema frontu u danima nakon iskrcavanja.
Njezin zapovjednik, general bojnik Fritz Bayerlein, veteran Sjeverne Afrike i jedan od Rommelovih pouzdanih časnika, kasnije je opisao ono što je postalo stalna pojava. Svaki put kad bismo krenuli, nebo bi se napunilo vatrom. Gasili bismo motor i čekali, zatim bismo pokušali ponovno. Ceste su bile posute kraterima nastalim savezničkim raketama. Na nekoliko mjesta u blizini Kena cijele kolone Pantera ostale su ugljenisane na asfaltu, a da nisu ni stupile u kontakt s neprijateljem. Logistika je postala noćna mora. Spremnici goriva, mostovi preko rijeke Orne i željezničke pruge koje su povezivale Normandiju s ostatkom Francuske sustavno su uništavani savezničkim bombardiranjima prije iskrcavanja, kao dio takozvane savezničke transportne kampanje. Kamioni su se kretali noću, prekriveni granjem da smanje odsjaj, a ipak su trpjeli gubitke. Glasnici koji su pokušavali uspostaviti komunikaciju među jedinicama nestajali su na cestama punim kratera. Tenkovi koji bi ostali bez goriva ostajali su nepomični na raskrižima, napušteni od posada ili čekajući opskrbu koja nije dolazila. General Geyer von Schweppenburg pokušavao je koordinirati svoje divizije iz zapovjedništva zapadne panzer grupe uz sve veće poteškoće. Njegov koncept taktičkog manevra, takozvana Auftragstaktik, koji se temelji na lokalnoj inicijativi i fleksibilnosti srednjeg zapovjedništva, sukobljavao se s rigidnošću nametnutom iz Berlina. Bojno polje se mijenja svake minute, a mi i dalje čekamo odobrenja koja stižu s kašnjenjem od pola dana, komentirao je svojoj upravi. 18. lipnja savezničko zračno bombardiranje izravno je uništilo zapovjedništvo zapadne panzer grupe, teško ranivši Schweppenburga i uklonivši velik dio njegove uprave. Od tog trenutka koordinacija kontranapada postala je nepovratno fragmentirana. Rommel, koji je shvaćao razmjere katastrofe, putovao je 17. lipnja u Margival da osobno izvijesti Hitlera. Sastanak je bio napet. Rommel je govorio otvoreno. Situacija u Normandiji zahtijevala je političku odluku. Vojno, front se nije mogao održati bez povlačenja. Hitler je šutio i hladno odgovorio da će neprijatelj biti odbijen i da povlačenja neće biti. Rommel je napustio prostoriju znajući da je rat na zapadu izgubljen. Nije to rekao. Nije mogao to reći. U normandskim šumama tenkovi i vojnici su čekali. Motori bi se palili noću, napredovali nekoliko kilometara između tamnih živica i zaustavljali se prije zore. U danima koji su slijedili nakon operacije Epsom, vezni časnik 7. SS Götz von Berlichingen kasnije je zabilježio da su u izvješćima o operacijama i dalje bila navedena mjesta bataljuna koja već danima nisu postojala. I dalje smo prenosili koordinate jedinica koje su bile mrtve ili izgubljene, rekao je. Opsada i kraj. Od Caena do Falezea, grad Caen pao je napokon 20. srpnja 1944. 36 dana iza Montgomeryjevog rasporeda. Ali čak i taj pad bio je uvod u veću katastrofu. Tijekom tjedana saveznici su pokušavali okružiti Caen s istoka i zapada kroz uzastopne operacije. Operacija Charnwood 8. srpnja uključivala je tepih zračnog bombardiranja, nakon čega je uslijedio masovni pješadijski napad. 12. SS divizija Hitlerjugend, koja je i dalje bila središnji nasuprotni stup obrane, smanjena je na nekoliko stotina pješaka i 40 borbenih tenkova. 16. Luftwaffe divizija polja praktički je uništena. Ipak, branitelji su se odupirali s takvom upornošću da je saveznicima trebalo još 12 dana da potpuno zauzmu grad. Tijekom cijelog tog razdoblja na jugu Caena odvijale su se borbe u okolici Villers-Bocage. 13. lipnja Obersturmführer Michael Wittmann, zapovjednik kompanije Tiger 1 iz 101. teškog SS tenkovskog bataljuna, ostvario je jedan od najspektakularnijih događaja u ratu oklopnih postrojbi. Napredujući praktički sam u svom Tigru, uništio je u nekoliko minuta 11 britanskih tenkova i dodatnih 13 oklopnih vozila pripadnika 7.
Oklopne divizije i prvog bataljuna pješačkog puka Rifle brigade. Britanska kolona bila je uništena, a saveznički napredak u tom sektoru privremeno je zaustavljen. Ali saveznički odgovor bio je brz. Sljedećeg dana Panzer Lehr i drugi panzer udružili su se kako bi prisilili britansko povlačenje u tom sektoru. To je bila posljednja njemačka prilika da flankira plažu iskrcavanja. 25. srpnja 1944. započela je operacija Kobra, odlučujući napad prve američke armije pod zapovjedništvom generala Omara Bradleya u zapadnom sektoru. Prethodilo joj je jedno od najvećih koncentriranih zračnih bombardiranja u ratu. 1000 tona bombi palo je na njemačke položaje južno od St. Louisa. Panzer Lehr, koja je premještena u taj sektor, praktički je uništena. Njezin zapovjednik Bayerlein kasnije je opisao prizor. Ceste pretvorene u kanale kratera, tenkovi prevrnuti od pritiska eksplozije, ljudi u šoku koji su lutali bez smjera među ruševinama. Proboj fronte u Kobri otvorio je put trećoj armiji generala Georgea Pattona, koja je napredovala prema Bretanji, Loiri i istoku brzinom koju Wehrmachtovi tenkovi nisu mogli pratiti. Njemačke divizije, iscrpljene i bez goriva, pokušavale su se povući dok su saveznici zatvarali njihove bočne strane. Hitler je naredio kontranapad. 7. kolovoza 1944. 5 panzer divizija okupljenih oko mjesta Mortain pokušalo je zatvoriti pukotinu otvorenu od strane Pattona, napredujući prema Avrančesu. Sveukupno su imale oko 220 tenkova i 70 topova jurišnog tipa. Saveznička artiljerija, lovci bombarderi i protutenkovske snage zaustavili su napredak na manje od 5 milja. Najmanje 100 tenkova uništeno je u 3 dana. Kontranapad u Mortainu bio je posljednji veliki njemački ofenzivni napor u Normandiji. Bio je potpuni neuspjeh. Sredinom kolovoza prva kanadska armija napadala je prema jugu iz Caena, dok su Amerikanci pritiskali sa juga. 2 stege zatvorile su se oko ostataka njemačke 7. armije i 5. panzer armije u Falaise Džepu. 19. kolovoza saveznici su zatvorili opsadu u Chambuau. Oko 20.000 njemačkih vojnika uspjelo je pobjeći, ali morali su praktički napustiti sav svoj materijal. 1000 vozila, 100 topova, posljednje operativne tenkove. 7. njemačka armija prestala je postojati kao borbena sila. Završne brojke bitke za Normandiju za njemačku stranu. 290.000 gubitaka između mrtvih, ranjenih i zarobljenih. 2000 tenkova uključeno u bitku, od kojih su panzer divizije jedva izvukle 70 ukupno. Od 38 njemačkih divizija koje su se borile u Normandiji, 25 je potpuno uništeno. Ostale su smanjene na fragmente bez kohezije.